Dobar večer. Na početku smo dnevnika televizije Herceg Bosne. Između ostalog donosimo. Sinoć završen sastanak vladajućih stranaka na razini BiH. Konkretnih dogovora nema. Visoki predstavnik Christian Schmidt uputio redovito izvješće Vijeću sigurnosti UN-a o stanju u BiH. Posuško lito počinje u petak. Ove godine posjetitelji će uživati u čak 60 događaja. Večeras bi mogla pasti odluka o košarkaškom prvaku Herceg Bosne. Donosimo očekivanja trenera Mostara i Gruda. Sastanak lidera partnerskih stranaka na razini Bosne i Hercegovine, HDZ-a BiH, SNSD-a i stranaka Trojke, završen je sinoć bez konkretnih dogovora i bez puno optimizma. Dobro je da su se sastali i nastavit će razgovarati vrlo skoro, zajednički je zaključak. Sastanak je pratila Olivera Dimač. Sastanak lidera vodećih stranaka koje čine većinu na razini Bosne i Hercegovine ostao je nedovršen i dogovoreno je kako će se nastaviti u sljedeći 7 do 10 dana. Među temama razgovora i proračun Bosne i Hercegovine, bez kojeg nema ni sredstava iz Europske unije pred kojom su izbori. Mi ćemo sa svoje strane, u ime HDZ-a to mogu kazati, učiniti sve da nema ni jedne prepreke da mi naš proces približavanja Europskoj uniji ne dinamiziramo, posebno u ovom vremenu kad niko za nas neće apsolutno biti zainteresiran. Lider HDZ-a smatra kako bi ovakve sastanke s aktualnim temama trebali imati i češće. Nažalost, Dom naroda ne funkcionira, morat će profunkcionirati, mi ne možemo o tome šutiti, jer sve ono što bi prošlo vijeće ministara, pa i proračun, treba će u konačnici doći na Dom naroda, kao i na zastupnički dom. Ja ću nastojati sutra i ovih dana razgovarati s kolegama iz Doma naroda, iz kolegija, da pokušamo zakazati jednu sjednicu i da dinamiziramo taj proces, jer ne možemo biti taoci jedne odluke tada zadnji put SDA, koja dalje je stvorila ambijent u kojem više nema potrebe da niko saziva sjednice. Sjednice se moraju sazivati. Kad je riječ o pitanjima vezanim za federaciju, Čović kaže kako su većinu stvari priveli kraju. Ja se nadam da ćemo mi možda i sutra sjesti unutar federacije, jer većinu stvari u federaciji ja mislim da smo sad lagano priveli kraju. Pa do tog da ćemo imati suca Ustavnog suda, nadati se za nekoliko dana, jel, ili koliko nam još vremena treba za to, ali u svakom slučaju tražimo rješenja, razgovaramo i mislim da predstavnici izvršne vlasti u federaciji sjede zajedno, dogovaraju, ja mislim, skoro svako, pa i ona teška pitanja. I to bi morali na neki način kao klimu prenijeti, kao političku klimu i na razinu vijeća ministara. Konstitutivnost, jednakopravnost, legitimno predstavljanje konstitutivnih naroda, sve ono što je uklopivo Ustav domovine Bosne i Hercegovine, za HDZ okvir u kojem se trebaju tražiti rješenja oko spornih pitanja, kazao je Čolić. Ja mislim da, evo to ću za sebe kazati, da radimo sve da Bosna i Hercegovina funkcionira, da izbjegnemo bilo kakve da ne kažem, nesigurnosti u Bosni i Hercegovini. Bez obzira su one ekonomske, pravne ili neke druge, mislim da u tome uspijevamo i na tome ćemo istrajati do kraja, vjerujte, bez obzira kakvi nastaje na Bosni i Hercegovini, bez obzira od koga dolaze. Lider SDP-a Nermin Nikšić je istaknuo kako su spremni na kompromis koji je u interesu građana i države, ali kako postoji crvena linija ispod koje nisu spremni ići. Jednostavno, preko neke crvene linije, kako do sad nismo prelazili, nismo spremni ni sada preći. Spremni smo razgovarati o svim stvarima, ali naravno svako od nas ima svoje određene principe, ima stvari koje ne želi popuštati i gdje ne želimo ići na uštrb interesa države. Konaković je kazao kako je sastanak bio neproduktivan jer ništa nije dogovoreno, no istaknuo je dvije važne ekonomske teme, a to je proračun Bosne i Hercegovine i plan rasta. Budžet je jedna normalna stvar koja treba da se dešava i dešava se na svim drugim nivoima vlasti, osim ovdje, gdje bi upravo, evo, predstavnici iz Republike Srpske da to vežu za neka druga pitanja. Predsjednik SNSD-a Milorad Dodik je kazao kako se nije bilo moguće ništa dogovoriti jer raniji dogovori nisu ispoštovani. Naglasio je izmjene Središnjeg izbornog povjerenstva, izborni zakon kao i plan rasta vezano za projekte Europske unije. Treba reći da smo učestvovali u ime Republike Srpske na nivou premijera, da je 113 raznih reformi koje su tamo navedene, dogovoreno 110, tri koje su ostale za nas su veoma teške i neprihvatljive. Jedna od tih je da se odustane od veta na nivou odlučivanja u Bosni i Hercegovini, što mi ne možemo da prihvatimo i nećemo da prihvatimo
I to je ustavno pitanje, nije pitanje volje ili reforme ili nekog, ne znam nija kojeg dokumenta. Tako da je ostalo u suštini nezavršen sastanak. Dodik je kazao i kako Narodna skupština Republike Srpske traži odgovornost za istu veleposlanika u UN-u, Zlatka Lagumdže, koji je pokrenuo pitanje usvajanja rezolucije o genocidu u Srebrenici, što je po njegovom mišljenju podvala, te da poslije eventualnog donošenja rezolucije mnoge će stvari u Bosni i Hercegovini biti teško dogovoriti, kazao je. Visoki predstavnik za Bosnu i Hercegovinu Christian Schmidt uputio je novo redovito izvješće Vijeću sigurnosti UN-a o stanju u zemlji. U njemu je oštro kritizirao postupke vlasti Republike Srpske, ali upozorio na probleme u Federaciji BiH. O izvješću bi Vijeće sigurnosti trebalo raspravljati sutra. Schmidt je u izvješću ustvrdio kako je za cijelu državu pozitivno i važno to što je Europsko vijeće u ožujku odobrilo otvaranje pristupnih pregovora s Unijom, ali je upozorio i kako su se od listopada 2023. dogodili, kako navodi, napadi bez presedana na Dejtonski sporazum i to kroz postupke vlasti bosanskih Srba koje predvodi Milorad Dodik. U izvješću na 40 strana Schmidt podsjeća na cijeli niz zakona protivnih Ustavu BiH koje Dodik nameće kroz parlament Republike Srpske. Time, kako je istaknuo, Dodik i njegovi suradnici aktivno podrivaju državu i njene institucije jer im pokušavaju oduzeti ovlasti svojim interpretacijama Dejtonskog sporazuma, ugrožavaju neovisnost pravosuđa, napadaju instituciju visokog predstavnika i pokušavaju ograničiti prostor za djelovanje oporbe, ali i nevladinog sektora i građanskih udruga kroz restriktivne zakone. Ako se ovi postupci nastave, to bi moglo dovesti do de facto, ako ne ide jure, raspada države Bosne i Hercegovine, što predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik stalno zagovara. To bi bio scenarij s ozbiljnim posljedicama, upozorio je Schmidt. Vlastima u Federaciji BiH uputio je kritiku zbog slabog rada parlamenta tog entiteta, kao i zbog činjenice da zbog opstrukcija još uvijek nije imenovan sudac Ustavnog suda tog entiteta iz reda Hrvata. Napisao je kako provedbu lokalnih izbora planiranih za listopad smatra važnom, pa je stoga posegnuo za ovlastima koje ima na raspolaganju i nametnuo tehničke izmjene izbornog zakona kako bi zaštitio integritet izbornog procesa. U Republici Srpskoj nisu zadovoljni ni ovim izvješćem visokog predstavnika. Schmidtu je odgovorio Staša Košarac, ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa BiH. Pa mislim da su tu stvari potpuno jasne, da on potvrđuje da nije dobronamjeren prema Republici Srpskoj. Prije svega nema legitimitet. Sve što radi u Bosni i Hercegovini prije svega protiv same Republike Srpske i srpskog naroda, ali definitivno i protiv Bosne i Hercegovine. Institucije Republike Srpske su stabilne, organizovane, isključivo djeluju u skladu sa Ustavom i njenim kompetencijama i sigurno će institucije Republike Srpske na adekvatan način reagovati na izvještaj jednog takvog, rekao bih, političkog i svakog drugog štetočine po interese Republike Srpske i srpskog naroda. Vlada Federacije BiH je na današnjoj sjednici u Sarajevu na prijedlog Federalnog ministarstva rada i socijalne politike donijela uredbu o isplati novčane pomoći rodiljama za novorođeno dijete u Federaciji BiH. Riječ je o jednokratnoj pomoći u visini od 1000 konvertibilnih maraka po djetetu. Procijenjeni broj korisnika je 16.000, a iznos od 16 milijuna maraka za isplatu osiguran je u ovogodišnjem proračunu. U uvjetima za odobrenje novčane pomoći za novorođeno dijete istaknuto je da majka mora biti državljanka BiH i Federacije BiH s prijavljenim prebivalištem na teritoriju Federacije u trajanju od najmanje 9 mjeseci prije dana rođenja djeteta. Dijete mora biti rođeno u BiH u razdoblju od 1. siječnja do 31. prosinca u kalendarskoj godini u kojoj se iz proračuna za tu godinu radi isplata na osnovu ove uredbe. U nastavku dnevnika o temama vezanim za gospodarstvo.
U organizaciji Vanjsko-trgovinske komore Bosne i Hercegovine održana je konferencija nazvana Izazovi i prilike za zelenu ekonomiju na Zapadnom Balkanu. Cilj je ponuditi odgovore na izazove koji se postavljaju pred izvozno orijentirane kompanije koje su obuhvaćene početnom fazom primjene mehanizma prekograničnog usklađivanja cijene ugljika u proizvodima. U skladu s Evropskom uredbom o uspostavi mehanizma za ugljičnu prilagodbu na granicama, kompanije imaju obvezu mjerenja, izračunavanja i izvještavanja o ugrađenim emisijama stakleničkih plinova u svoje proizvode koje izvoze u Evropsku uniju, te plaćati naknadu za uvozne proizvode koji su proizvedeni s visokim emisijama ugljika. Zašto je ovo vrlo popularna tema? Kroz niz drugih projekata, poput onoga EU for Energy i tako dalje, radili smo različite simulacije što se zapravo dešava kad ograničavate izvoz iz Bosne i Hercegovine zbog viška karbona, da li smanjujete broj radnih mjesta ili ne. I u tim projekcijama smo zapravo došli da bi eventualni gubici za Bosnu i Hercegovinu, ukoliko uskoro ne uđemo u sustav trgovine karbonom, iznosili između 300 i 800 miliona konvertibilnih maraka. Kao uvod u konferenciju, relevantni stručnjaci iz susjednih zemalja pružili su stručni osvrt na ovu problematiku, nakon čega je uslijedila panel rasprava s predstavnicima kompanija sa Zapadnog Balkana o temi dekarbonizacije. Mi smo svjesni zašto je aluminijska industrija obuhvaćena CBAM regulativom, budući da je proizvodnja aluminija energetski intenzivna. Aluminij je jedan od osnovnih materijala u nekoliko ključnih industrija i predviđa se da će potražnja značajno porasti. S druge strane, aluminij ima jako veliki potencijal u kontekstu zelene tranzicije. Kada govorimo o CBAM direktivi koja je usvojena prošle godine, mislim da smo na vrijeme shvatili ozbiljnost ove direktive, što dokazuje i činjenica da smo uspostavili sistem za praćenje i izvještavanje o emisijama CO2 i prije usvajanja same direktive i spremno dočekali ovu novu direktivu. Budući da je energetska učinkovitost neodvojiv pojam od zelene ekonomije i procesa dekarbonizacije, posebno su predstavljene prednosti certifikacije za energetske menadžere u kompanijama Zapadnog Balkana. Njemačka je u BiH do sad investirala 2 milijuna i 200 tisuća eura u Green Deal, jer je posvećena potpori gospodarskom i privatnom sektoru kako bi doprinijeli razvoju BiH s posebnim naglaskom na zelenu ekonomiju. Zelena i digitalna transformacija u BiH je neizbježna, ali zajedno s našim partnerima ostat ćemo fokusirani na pojačavanju i jačanju mjera energetske učinkovitosti, kao i na mjere usvajanja cirkularnih praksi u poslovnoj zajednici u Bosni i Hercegovini. Događaj je organiziran u okviru komponente zelenog oporavka projekta COVID-19 investicijski odgovor, a uz potporu vlade Savezne Republike Njemačke. U Mostaru je održan znanstveno-stručni panel povodom predstavljanja knjige Potrošački etnocentrizam u teoriji i praksi poticanja kupovine domaćih proizvoda, autorica profesorice Marije Čutura te profesorice Maje Arslanagić-Kalajđić. Cilj je ukazivanje na potrebu kupovine domaćih proizvoda, ali i isticanja njihove kvalitete, odnosno brendiranje. Bosna i Hercegovina ima izrazito negativnu bilancu kada je u pitanju kategorija hrane i pića. Činjenica je da kao potrošači više posežemo za stranim brendovima na policama u trgovinama nego za domaćima koji su iste ili čak bolje kvalitete. Činjenica jeste da je bosansko-hercegovačko tržište visoko konkurentno, pogotovo u sektoru znači potrošačkih dobara. I činjenica jeste isto tako da svatko sa svoje strane treba napraviti posao, da tako kaže. Znači to je ponuđač. Ponuđač mora naprosto ponuditi konkurentan proizvod koji će potrošač prepoznati kao takav. Ovaj etnocentrizam, on predstavlja sklonost potrošača domaćim proizvodima, ali on nije nealastičan koncept u smislu da će potrošač zanemariti da je uvozni proizvod kvalitetniji, bolji, reprezentativniji, bolje opremljen i tako dalje. Znači, postoje brojni elementi na koji način potrošač taj proizvod vrednuje. Znači, domaće porijeklo je samo jedan od njih. Knjiga sveučilišnih profesorica Marije Čutura te Maje Arslanagić-Kalajđić zauzima znanstveno popularni pristup gdje se posebno analiziralo sve prakse poticanja kupovine, ne samo domaćih proizvoda, nego poticanja lokalnog gospodarstva. Tema je to za koju on vlada veliki interes. Nemamo više ni jedan primjerak. Privrednici, svi oni koji su zaista
uvidjeli važnost ove teme, tražili su od nas knjigu, mi smo naravno knjigu davali besplatno i sad trenutno nemamo ni jednu knjigu u ministarstvu. Što znači da ova je tema aktuelna, da će trebati privredi svakako poticaj nauke, naučnog rada, naučnih istraživača koji će dati doprinos u smislu trenutnog stanja na tržištu, gdje su to kupci, kakva nam je ekonomija i šta nam u ovom trenutku najpotrebnije. Ova knjiga bi sigurno će poslužiti da se ta tema aktualizira i da se kroz zakonska neka rješenja i kroz naše rad institucija malo na tome dijelu bolje poradi. Kako bi se potaknuo etnocentrizam po pitanju kupovine, iz Gospodarske komore Federacije BiH najavljuju kako će oni uz ovakve znanstvene analize dati doprinos po pitanju provođenja aktivnih kampanja i brendiranja domaćih proizvoda. Mi sad imamo novu kampanju Ja bih naše, koja je svoj vrsti nastavak na kampanju Kupuj domaće, i zaštitili smo dva vizuala. Jedan je za BH, proizvode BH kvalitete, a drugo je za proizvode izvorno domaće. Oformili smo radna povjerenstva i povjerenstvo za vizualno označavanje. Donijeli smo pravilnike. Naravno, u slobodnom tržištu ne može se zagovarati bilo kakav protekcionizam. Međutim, na današnjem skupu moglo se čuti kako postoje brojne metode i tehnike unapređenja kupovine domaćih proizvoda i potpore lokalnom gospodarstvu, a gdje svi akteri na tržištu imaju svoju odgovornost. Pregovarački tim vlade Županije Središnja Bosna održao je danas prvi sastanak sa sindikatima proračunskih korisnika koji traže izjednačavanje osnovice za obračun plaća s federalnim prosjekom koji iznosi 425 konvertibilnih maraka. U Županiji Središnja Bosna ona trenutačno iznosi 385 maraka. Ukoliko bi težili ka ovoj federalnoj osnovici od 425 maraka, nama bi trebala po našim projekcijama i proračunima iz našeg ministarstva financija cirka 10 miliona maraka. I to da se primjenjuje od 1.7. kada bi proveli proceduru usvajanja rebalansa. I evo, razgovarali smo otvoreno, dakle, pitanje osnovice je pitanje kretanja javnih prihoda dok dobijemo to i rebalansa. Te dvije stvari dok uskladimo, mi ćemo izići sa prijedlogom za sindikat i mislim da ćemo težiti toj osnovici. Mi smo tražili federalnu osnovicu u globalu sa današnjim sastankom, sa današnjim pregovorima. Što se tiče policijskih službenika, nismo zadovoljni, nismo utvrdili rok, znači vrijeme kada će doći do izmjene osnovice za obračun plaće na nivou Srednjobosanskog kantona. Imamo obećanja da će to biti u narednom periodu u roku 10 dana, ukoliko ne bude, onda će sindikati sjesti i dogovoriti sljedeće korake kada su u pitanju mjere i radnje koje mogu poduzeti iz svoje nadležnosti. Slikom ostajemo u Središnjoj Bosni. U povodu obilježavanja Međunarodnog dana medicinskih sestara, Udruga za prijevremeno rođenu djecu Mali heroji organizirala je u Travniku predavanja za medicinske sestre i tehničare na temu dijabetes i djeca. Nerijetko uz njihovu stručnu pomoć pacijenti cijeloga života pamte empatiju medicinskih sestara, tehničara, jer kada su posebno ranjivi, riječi utjehe, razumijevanja i potpore daju im dodatnu snagu u borbi s bolešću. Svjesni su toga i članovi udruge Mali heroji, koji su organizirali u Travniku predavanje za medicinske sestre, tehničare, a u središtu pozornosti bio je dijabetes i djeca. Pa evo, i ovo je neka vrsta inicijative da sistem pomogne toj djeci, i ne samo djeci nego i roditelji i ukupnom, znači cijelom tom establishmentu koji podržava tretman dijabetesa. Mislim da uvijek može više, možda ima inicijativa, ima i nekih rezultata, ali nikada to nije dovoljno. Kada je u pitanju dijabetes i djeca, najbolja je situacija istaknuto je na predavanju u distriktu Brčko. Vezano za kontrolu i dostupnost kompletne terapije za tretman dijabetesa. Kažem, nažalost, vrlo je nekako nije to raspodijeljeno na jednak način
znači nije terapija dostupna svim pojedincima u cijeloj zemlji jednako. Većina roditelja djece oboljele sa dijabetesom na neki način sve, ne mogu reći stidi, ali nekako zanemarujemo tu temu. Tako da evo baš smo odlučili da se pozabavimo malo ovom temom. Moram reći da bi trebalo biti sve više ovakvih stručnih predavanja. Rani tretman je u liječenju dijabetesa jako važan, a u javnosti se o toj temi treba češće progovarati, zaključak je predavanja u Travniku. Ponovo iz Hercegovine, danas je predstavljen program ovogodišnjeg izdanja Posuškog lita. Ovaj veliki događaj počinje već u petak. U ovogodišnje izdanje Posuškog lita uvršteno je čak 60 događaja. Posjetitelje očekuju brojni sportski i glazbeni sadržaj, predstave, ali i događaje koji čuvaju i baštine autohtonu kulturu. Ovogodišnje Posuško lito donosi i neke novitete. Poput tematske večeri džeza, festivala dokumentarnog filma kojeg ćemo održati u Masnoj Luci, svakako memorialnu utrku u Rakitnu, te povratak našeg festivala, gastrofestivala u predivni ambijent u nas na Blidinju. Također, kad sam naveo našu autohtonu kulturnu baštinu kao dio programa, ne možemo spomenuti događaje koji već dugi niz godina čine program Posuškog lita, kao što su večeri ikavice, kao što je smotra hrvatskog izvornog folklora Silo na ognjištu, koje ove godine se organizira po 18. put, te tradicionalna seoska olimpijada Ilino brdo, koja ove godine, kao evo i Radio Posušje, odnosno ona je malo mlađa 10 godina, slavi 30 godina svoga organiziranja. Posuško lito možda je i najpoznatije po tradicionalnom festivalu klapskih pjesama. Ove godine održava se 3. i 4. kolovoza. Ove godine festival slavi jubilej, odnosno 10. obljetnicu održavanja, pa će uz okupljanje najboljih iz svijeta klapa i cjelokupni program biti svečani. U revijalnom dijelu ove godine nastupaju Natali Dizdar na muškoj večeri i Marko Tolja na drugoj, odnosno ženskoj večeri. I ove godine osiguran je izravan prijenos putem radio televizije Herceg Bosne kao i putem radio Posušja. Organizatori su se i ove godine potrudili osigurati raznovrstan i bogat program u kojem svatko može pronaći nešto za sebe. Ulaz na sve sadržaje je besplatan, a programski vodič s terminima i mjestima održavanja možete pronaći na internet stranici općine i društvenim mrežama. Vjeruj u ljubav, naziv je knjige autora Viktora Stojkića koja je sinoć predstavljena u Mostaru. Mostarci su ovom prilikom kroz poeziju slušali o ljubavi. Bogoljublje, domoljublje i čovjekoljublje, ali i teme poput Zrinjskog obrađene su kroz 46 pjesama i 3 prozna teksta u knjizi naslova Vjeruj u ljubav. Domovina, Zrinjski između ostalog, na koji način ste sve to objedinili, možemo li to sve svesti pod nazivnik ljubavi? Da, apsolutno. Ljubav je pokretač svega. Ljubav je prije svega žrtva, davanje, odricanje. I gdje ima ljubavi, tu je i prosperitet i blagostanje i općenito, znači, jedno pozitivno ozračje. Autor Viktor Stojkić knjigu je sinoć predstavio mostarskoj publici koja je imala priliku slušati o emocijama koje su kroz sjećanja pohranjene u ovoj zbirci. Prenijeli su ih i predstavljači Ivan Baković, Frante Marić i Ivan Vrljić. Stiho zbirka, ja bih rekao, u kojoj je pjesnik sabrao svoje ljubavi i meni je kao vjerniku i evo još k tomu i fratru, svećeniku dragu, da je on svoje ljubavi vidio u svojoj domovini, u svom zavičaju, u svojoj obitelji, u dragom Bogu, u svom narodu. Na onoj pjesni Eurovizije smo vidjeli jedan zanimljiv proces. Što elita misli i što puk misli. I u književnosti se događa sličan fenomen. Nekako u zadnje vrijeme, zadnjih godina pobjeđuje zapravo u javnom prostoru ta nekakva elita sa nekim novim eksperimentima. A narod voli tradicionalnu književnost, tradicionalnu poeziju. Viktorova knjiga spada u tu tradicionalnu. Onaj ko traži nešto novo,
neki eksponent neće ga naći. Autor dodaje kako će knjigu predstaviti i u drugim krajevima zemlje, ali i šire. Ovo sam ja radio već neko izvjesno vrijeme, a prošle godine sam intenzivno odlučio sam da napišem i evo današnja knjiga ugleda svjetlost dana, a bit će predstavljena još na prostoru i Hercegovine i Bosne i Hercegovine, ja mislim i Hrvatskoj. Tako smo planirali. Inače, Viktor Stojkić, član je Mostarskog napretka, objavio je knjigu Korijeni 2015. i Rat prije rata 2020. godine, koja je nagrađena na natječaju Udruge hrvatskih branitelja Domovinskog rata 1991. Bili smo prvi kad je trebalo. U organizaciji Sportskog saveza grada Mostara održano je finale sportskih igara za učenike osnovnih škola. Riječ je o natjecanju koje se provodi u suradnji s Japanskom agencijom za međunarodnu suradnju Undokai, a koja ima za cilj promicati sportski duh i timski rad među mladima. Sportski centar u Mostaru bio je ispunjen radosti i smijehom. Mladi sportaši obučeni u školske boje s ponosom i strašću predstavljali su svoje škole. A meni znači sve, znači mi sport. Druženje s prijateljima, sreća, uspjeh, lijepo prijateljstvo. Da se dobro slažemo i da smo dobri. Motivacija da više trčim kao skačem. Meni to znači zabava, prijateljstvo, druženje. Dok su ih sa strana promatrali njihovi nastavnici kako se natječu u potezanju konopa, istaknuli su kako je više od samog rezultata važno iskustvo koje djeca stječu. Ovo je nešto prelijepo što se može desiti u gradu Mostaru i dao dragi Bog da samo nastavimo ovako. Radost i uzbuđenje djece potvrdili su da se postigao cilj, promicanje sportskog duha i timskog rada među mladima. Pokrenuli smo sportske igre pod nazivom Undokai i to je dio japanske tradicije, dakle univerzalne sportske igre, da im mi omogućimo priliku za tjelesnu aktivnost. Bez obzira na ishod natjecanja, svi su otišli kući s osjećajem zadovoljstva da je njihov dan ispunjen radosti, smijehom i sportskim duhom. Večeras bismo mogli saznati novog košarkaškog prvaka Herceg Bosne. U Mostaru se igra četvrta utakmica finala između Mostara i Gruda. Mostar vodi u seriji s 2-1. Slikom idemo u dvoranu Bijeli Brijeg, gdje je kolega Marin Suton u oči susreta razgovarao s trenerima ekipa. Po 20 sati u dvorani na Bijelom Brijegu očekuje nas četvrta utakmica finalne serije Košarkaškog saveza Herceg Bosne. Večeras bi mogli dobiti novog prvaka. Mostar vodi 2-1 u seriji protiv Gruda. Sa mnom u društvu je trener Luka Bujas. Treneru, imate priliku večeras ostvariti povijesan uspjeh. Pa imamo, da. Odlično smo otvorili seriju sa dvije pobjede. Napravili smo taj break koji smo očekivali da bi možda mogli napraviti. Eto, u trećoj utakmici Grude se pokazale kao puno bolja ekipa i zaslužile su odjele pobjedu. Međutim, eto, vratili smo seriju u Mostar, ovo je naš parket, naš teren, vjerujemo da će doći puno gledatelja za Ljubljanika u košarku i na krilima njih i uz jednu dobru utakmicu, puno bolju nego što smo odigrali zadnju Grudu, mislim da možemo doći do tog željenog naslova prvaka. Trenutno se momčadi zagrijavaju, prazne su tribine, ali nadamo se da će biti pune od 20 sati kada krene utakmica. Veliki uspjeh bi bio za ovaj mladi klub da postane prvacima Košarkaškog saveza Herceg Bosne. Sigurno da bi bio veliki uspjeh, ovo što malo čuo sam po gradu, da bi stvarno trebalo se pojaviti ovoga ljudi, da nas malo poprati i pogledaju. Mi smo to kao klub dosta medijski digli i bio bi sigurno velik uspjeh, jer realno mi smo možda čak i najmlađa ekipa u prvenstvu i igramo praktički sa više od pola sastava juniora i kadeta, tako da kažem, sigurno da bi bio velik uspjeh. Evo, nadam se da ćemo danas da ćemo to uspjeti ostvariti. Treneru, hvala na izdvojenom vremenu i mnogo sreće večerašnjoj utakmici, naravno i nastavku rada u Hrvatskom košarkaškom klubu Mostar. Hvala također. A mi se okrećemo gostujućem treneru, sa mnom u društvu je Stipe Brzica. Sigurno ćete vi pokušati odvesti ovu seriju na 5 utakmica. Naravno, to je bio cilj. Kad smo gubili 2-0, mi se nismo predali, to smo pokazali dole u Grudama, da nas samo tako nastavi. Uspjeli ste održati ekipu spremnom za ovaj trećem susret, kako je kazao i trener Mostara, ste zasluženo slavili. Što ste spremili za večera za ovu utakmicu? Sigurno da ipak pritisak na ekipi Mostara.
Pa sigurno, sad bi tu mogla naše iskustvo odraditi tu neku ulogu. Pa što se tiče treće utakmice, radili smo dosta na tim nekim detaljima i pokazalo se dosta dobro. Primili smo od ekipe s kojom smo igrali 4 puta, primali smo 90 i nešto poena, sad smo primili ispod 70. Znači, grizt u obrani, to je to. Kad ste preuzeli ekipu, ostvarili ste dosta dobrih rezultata, sigurno da bi vas ova 4. pobjeda odvukla u 5. pa i da Grude mogu sigurno i osvojiti. Znate kako je biti u finalima, sigurno da je vaša ekipa iskusnija. Pa to je, to i ovi momci, pogotovo ova petorka, iza sebe ima 3-4 finala, neka je i osvajalo se i mislim i puna dvorana i to da bi, to bi nam trebala biti prednost. Tako da jedva čekam utakmicu. Nadamo se dobro igri i vaše ekipe, ekipe Mostara, kako kažemo, neka pobjedi bolji. Čestitke na svemu do sad odrađeno, mnogo sreće i večeras i svakako u nastavku ove sezone i idući sezone. Hvala. Poštovani gledatelji, čuli smo trenere, naravno da se domaći trener nada kako će serija večera završiti, gostujući da će odvesti tu utakmicu na peti susret u Grudama. Vidjet ćemo večeras oko 21:30 ko će biti uspješniji. Toliko u Dnevniku, hvala vam na pozornosti, doviđenja.